3, 2, 1, boost ignition and liftoff. Dame i gospodo, vaš večerašnji domaćin i voditelj Toni Čeović. Dobroveče i dobrodošli na prvu povijesnu konoviziju. Jel vam se svidio ovaj uvodni film? Je li dobar? Pod geslom prezentaj svoje selo. Konovizija je pjevačko natjecanje mjesta i sela, ali i događaj na koji želimo slaviti vokalne, ali i prirodne, kao što ste vidjeli u ovom uvodnom videu, ljepote Konavala. Od nečega što smo zamislili kao samo malu seosku zabavicu, Konovizija je preko noći postala jedan najšekivaniji događaj u Konavlima, događaj koji se priča mjesecima, kao i događaj koji je danas, evo, svjedočite vi ovdje, ali zahvaljujući live streamu Dubrovnik.net.hr-a, kao i TV prijenosu Libertas televizije, gledatelji u domovima širom Konavala, u Župi i Dubrovniku, dakle našoj konavolskoj dijaspori, ali i šire. Pozdravljamo stoga i posebno gledatelje pred TV ekranima, kao i onima koji su se okupili u kafe barovima Volat, Pergola i Zora. Jedan lijepi pozdrav za njih. Hvala lijepo. Večeras ćemo vam predstaviti 15 natjecatelja, hrabrih natjecatelja, jer ovo je ipak prva konovizija, vjerujte, nije lako izaći zapjevati, čak ni nama, pa je svaka podrška za njih dobrodošla. Evo čisto da vidimo, ima li ovdje navijača? Bravo! Već vidim da će biti dobra atmosfera, vidim gore i neke plakate. Znači, što nas čeka večeras? Nakon što 15 natjecatelja odpjeva jedne kratke pauze, počnemo po kanalskim selima gdje će nas čekati žiri i tako će, oni će svojim naravno glasima odlučiti pobjednika i mi ćemo negdje, jeli ovisno o tome koliko ceste budu prohodne, za jedno 7-8 sati imati konačno prvog pobjednika Konovizije. A da sve večeras bude zanimljivije, a i da odradimo profesionalnom
na jednom profesionalnom nivou, ajmo tako reći, pripremili smo neka iznenađenja. Znači, ovaj film je, ajmo reći, bio prvi. Stoga mi je stvarno veliko zadovoljstvo pozdraviti mog dragog prijatelja, legendarnog konavolskog voditelja, konavolskog Olivera Mlakara, Juru Maguda, koji nas čeka u Green Roomu. Jure, dobra večer, kakva je atmosfera? Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Bienvenue dans le salle verte du Conovisia. Bonsoir l'Europe, bonsoir le monde, bonsoir Tony Seovic. Merci beaucoup. Tony, tu es très élégante et très chic ce soir. Oh, merci beaucoup, monsieur. Ali dosta francuskoga za večeras. Ja isto mislim. Morali smo dati ovaj mali uvod, naime, pazite dobro, večeras nas gledaju u preko 150 zemalja svijeta. To zaslužuje jedan veliki aplauz. E da, Toni, atmosfera u Green Roomu, vidiš i samo kako je veselo, izvanredno i glamurozno. Sve je prepuno šušura, red carpet, vizažisti, stilisti, dizajnerske haljine, opinion makeri. Naši natjecatelji se upjevavaju, obavljaju zadnja šminkanja sa našim šminkerima i nestrpljivo čekaju izlazak na pozornicu kristalne dvorane Doma kulture na Grudi. Vidim, zagrijavanje je tu. A naravno, naravno, ima malo nervoze, treba nam malo zagrijavanja. Nije baš svejedno izaći pred milijunski auditorij širom Europe i svijeta. Zato to oni, oni su večeras odabrali svoga predstavnika i svoga domaćina koji će pozdraviti svu našu publiku u njihovo ime. Ja pozivam Vlaha Baula. Vlaho, izvoli. Čejadi, dobar večer. Evo, pozdrav iz Green Rooma, neću reći od natjecatelja, nego od prijatelja. Mi smo svi ovdje skupa prijatelji, a pobjednici smo unaprijed kad smo izišli preda vas. Da Bog da se i vi zabavili kao što smo se mi zabavili i nemojte šeda kod sunje, nego se dignite, zabalajte, pjevajte i to je to. Bravo Vlaho, puno sreće tebi, puno sreće svim natjecateljima. Toni, eto toliko za sada iz Green Rooma, ali znaš kako se konavolski kaže Green Room? Kako? Kamara za verduru. Aha, dobro. Toni? Jure, zahvaljujemo Juri iz Kamare za verduru, bio odličan kao i obično, zar ne? A mi ćemo samo spomenuti da kad proglasimo pobjednika, tu zabava ne završava, ćemo se preseliti na jedan after party u Wine Bar Volat. A cijelo vrijeme je otvoren šank, pa ako ožednite od navijanja i plesanja, slobodno se poslužite. I dok su nama govorili da moram imati band, orkestar, što već ne, mi sve to imamo u jednom čovjeku, one man band. Mislim, nije Frankie Goes to Hollywood, ali je Franjo Šmanjak. A u aranžmanu izvedbi pomoći će naš ljubki back vokal Jelena. Ali ja vjerujem da vama više dosta priče i da nestrpljivo iščekivate početak, pa mogli smo mi otvoriti službeno ovu prvu konoviziju. Hoćete li vi meni pomoći? Znači, sve što trebamo je zajedno je reći, neka prva konovizija počne. Je li može? Amo na tri. Jedan, dva, tri. Neka prva konovizija počne. Odlična ste publika, hvala. Pa onda krenimo. Iz administrativnog sjedišta naše općine Cartata, na čijem je mjestu nekad postojala kolonija grčka Epidaurum, a navodno u doba Rimljana bila čak i arena za gladijatorske igre, stiže nam najveći cartatski bojem. Molimo, pozdravite Vlaha Kordića, koji će početi ovu konoviziju pjesmom Zlatne godine. Thank you.
gradovi bez imena i moja sjećanja. Tragovi kočenja na cestama što vode do neba, a bio sam na kraju svijeta sam, bez tebe korak do dna. Sam protiv svih na kraju vremena, a gdje si ostala ti? Zlatne godine i duge sjedne, pomoli se za naše vrijeme, jednu svjeću ljubavi zapali za mene. Zlatne godine i duge sjedne, noći umiva tvojim suzama. Nije život prosuo sa ružama sva moja sjećanja, a bio sam na kraju svijeta sam, bez tebe korak do dna. Sam proti svih na kraju vremena, a gdje si ostala ti? Zlatne godine i duge sjedne, pomoli se za naše vrijeme. Merci beaucoup. Voilà. Pavlje brdo ili Palje brdo? Ovisno kako koga pitate. Negdje do 1921. je bilo Pavlje brdo, pa onda Palje brdo do 71. pa opet Pavlje brdo. Ali bez obzira kako bilo, iz nažalost sad već propalog girl benda Opavljene stigla nam je samo jedna, i to jako hrabra, Marija Prkoča, koja se pita: zar je voljeti grijeh?
sad u tišine skori zima. Morat ćemo malo ovo raščistiti sad. Bili su dobri, jel' tako? Mjesto s jednom od najstarijih crkvica u Konavima i kuda je prolazila stara prometnica kojom su se kretale trgovačke karavane iz unutrašnjosti prema Dubrovniku i obratno, ukoliko vam nije poznata je Dubravka. A ponosna na svoj kraj je Sanja Grmoljez koja pjeva "Poljubi zemlju po kojoj hodaš". Ispričavam se, evo došlo do neke tehničke greške, nazvalo se ostat ćemo uskraćeni za film Dubravku, vidjeli bi kako Sanja lijepo breziva breskve. Žao mi je stvarno.
Možeš ti od. Ostani tu, snove čuvaj samo za nju, ostani što ti treba. Priznat da je ovo stvarno bilo emocionalno, da i meni suza došla na oko.
Jedan od rijetkih očuvanih spomenika štovanja indoiranskog božanstva Mitre nalazi se u mjesto odakle dolaze naše iduće natjecateljice, u Močićima. Suzana Kovačić se za ovo natjecanje pojačala prijateljicom iz konavoske dijaspore iz kojeg je došlo toliko i puno večeras navijača, a zajedničnim snagama otpjevat će nam ove noći jedna žena mirno spava. Ove noći jedna žena, nešto lijepo zna. Ove noći
Hajde, hajde. Moramo vas pohvaliti da ste stvarno fantastična publika. Odlični ste na vjerenju, a vjerujem da će vas idući natjecatelj posebno dignut na noge. Ako vam rečem iduće, Lasta gnjezdo, a u njima tići, živjelo nam selo, Radovčići, bravo! A iz Radovčića stiže jedan, tad je bio mladić, danas već gospodin, Luka Rilović, čiji se nastup sa Zenica Blues na prvom pljesku jednostavno ne zaboravlja. Nažalost, večeras nam to neće pjevat, ali oduševit će vas, siguran sam sam. Zbogom, Dalmacijo! Moj si cvijet!
vam rečem da sljedeći natjecatelj, to je natjecateljica, dolazi iz mjesta Držojevići. Ne bi vam bilo poznato, je li tako? Od 1881. godine to je Gruda. Dakle, došli smo domaćina, a čast da brani boje domaćina na prvoj povijesnoj konoviziji pripala je Patriciji Kovačević, koja ćemo otpjevati Ti. Biće super. Ne zluša, gdje bi bila
Malo je poznato da je zaseo Komaja Vignji nekad bio dio župe Pridvorje, ali je zato jako dobro poznato da iz Komaja, iz Vignja, dolazi autor konavolskog rječnika i čovjek koji zna više konavolskih riječi nego svi mi ovdje zajedno. Naravno, govorimo o Vlahu Bauli, koji je naš idući natjecatelj, a pjevaće Uvijek ću te svojom zvati.
Mjesto Molunat naziv je dobilo po istimenom poluotoku, koje je dobio ime po grčko riječi molos, što znači luka ili uvala. A iz Molunta stiže rođeni showman Ivo Cvjetković, koji se prisjetio nastupa Daniela Popovića na posljednjoj Jugoviziji. Daj obuci levisice, pripravio poseban show, gledajte! Sigurno je općinskom vijeću jako zanimljivo. Moramo pohvaliti i Mihajlu Mirtu, bile su stvarno odlične, zar ne? A s obzirom da smo mi na pola puta, ajmo se mi malo uključiti u, kako ono rekao, kamaru za, zaboravio sam, green room. O, Jure, u lijepom si ti društvu večeras. Ja, Toni, vidiš kako mi je lijepo, jesi li ljubomoran možda? Pa nisam, ja imam Frana, pa se ti misli. A pogledaj s kakvim sam ja lijepim damama, predstavnicama Močića, Suzanom i Katarinom. Pazi, molim te, Toni, pjevale su ove noći jedna žena mirno spava. Ja mislim da mnoge žene ne spavaju mirno radi ove dvije ovdje. Suzana? Pa spavanje nije problem, spavanja nema. Čekaj. Jeste čuli, ljudi? Spavanja nema. Suzana, reci mi, molim te, što očekuju Močićani od ovog sjajnog dueta? Dobru zabavu, mnogo smijeha i mira i ljubavi.
Bravo, veliki pljesak za Suzanu, a Katarinu ćemo pitati, kako je u dijaspori. Katarina, zašto si morala odseliti u Dubrovnik? Pa u dijaspori mi je jako lijepo i drago mi je da je večeras veliki broj naših prijatelja ovdje i da navijaju za nas kao i za sve ostale sudionike. I na kraju, koje mjesto očekujete? Ovako, mi smo najavili bili da smo došli se zabaviti i uzeti zadnje mjesto. Međutim, svi smo dobri, veseli, pa šta bude. Bravo, u međuvremenu su aspiracije porasle i dame pucaju na sami vrh i očekujte dogodine konoviziju u Močićima. Bravo, bravo, Suzana Katarina. A gdje mi je predstavnik Molunta, Danijel Popović, odnosno, pardon, Ivo Cvjetković. Danijele, izvoli, molim te. Prosti, Jure, prekidate, gdje su plesačice? Ne može. A plesačice su trenutno u garderobi. Evo, aha, dobro, dobro. Tu su, ne brini to niti za plesačice. Ivo, san svakog mladog momka je biti Danijel Popović. To znači, mlad sam. Reci mi, kako si se odlučio, zašto nisi odabrao onu Džuri? Nemoj plesačice tamo i jedna stara, neostvarena želja, vam tako reći. Reci mi, molim te, kako se osjećaš? Pa Jure, moram ti biti iskren, ko Toto Kotunjo 90. O, znači li to da Molunat očekuje dogodine konoviziju, možda na velikoj rivi? Ne, nego u novom domu Molunat očekuje. Opa! Ovo su čuli općinski načelnici, ostali zamjenici, svi. Dakle, novi dom u Molunatu, hvala Ivo. Evo, Toni, vidiš kako je ovdje veselo, ajmo Green Room! Toni, vraćamo se tebi. Ali se čujemo? Čujemo se, rade veze. Odlično, Jure, hvala, genijalan si ko uvijek. Pljesak za Juru, molim vas. Hvala, hvala. Čuješ i ovo, Jure, čuješ i pljesak. Hvala lijepa, Toni. A mi nastavljamo dalje. Iz mjesta koje je jedno od rijetkih malih mjesta u Hrvatskoj koji ima svoju himnu, Grme, Groti i Kadrma naša. Stiže nam Stanka Vodopić, poznata mnogima kao Daisy May. Predstavnica Lovorne večera spjeva Cruel World. See you leaving now. Got your Bible.
Po riječici iz koje se vadila voda, vodovađa je dobila ime, jednostavno za ne, vodovađa. Iz vodovađe je Ivan Fjorović, isusovački misionar iz 19. stoljeća, ali za nas važnije i Mija Švago, koja se predstavlja s pjesmom Ružica si bila. Ova nam je djevojčica doslovno, doslovno ušetala ona u green room. Ovo je bilo potpuno neplanirano, ali bilo je simpatično. Iduće mjesto je mjesto koje je Grudi otelo zračnu luku, ali unatoč tome Gruđani tamo idu najčešće na ljetovanje i najradije. Naravno, govorimo o Čilipima. A iz Čilipa dolazi Ivana Zadro, koji toliko ide u životu da će pjevati Ide mi da je slađe zaspati. Thank you.
si barem tu pred mojim vratima, pa da mi pozvoniš u ranim satima. E da smo ostali mi skupa, gdje bi nam dušo bio kraj, i ptice letjele bi nam u zagrljaj. O da si mi u sobi kada zahladi, da mi doneseš doručak od ljubavi, pa da mi tvoje usne snene na topli kruh zamirišu, jutro puno bure da me miluju. Maleno mjesto prekrasne prirode i adrenalinske zabave predstavlja Katarina Bete, ali ovaj put blagajnica ne želi ići na more, nego želi pjevati, a pjevat će nam Teške su riči, pale dušo. Opet su me
pribavi li duša, opet sam te iznevidila. Pivali smo ljubavi sretno, opet me mi vrati, hoću li ti moći ruku dati. Teške su riči, ale dušo, kad sam očas tebi došla ja, opet su me pribavili. Iduće mjesto dovoljno je spomenuti najatraktivniju hrvatsku plažu na kojoj se kupa i slavni fotograf Tonči Plazibat. Naravno, riječ je o Pasjači. A iz Popovića nam stiže Maja Bušković i to sa pjesmom koju je pjevala na prvom pljesku prije točno 33 godine. Molim pljesak za Maju Bušković, Skitnicu!
zvijezde gube. Pod prozorom lišće šušte, dok me tvoje ruke ljube. Sve je tako nježno lijepo, blagi dan i bistre zore. Ti me diraš, ti me ljubiš, dok ja sanjam kolodvore. Administrativni centar Konavala danas jest Cavtat, ali u Dubrovačkoj Republici to je bilo Pridvorje. Tamo je bio i Knežev dvor, po kojem je Pridvorje dobilo ime, a siguran sam da već znate ko idući nastupa. Mato Dinić Oluja i pjesma po kojoj je najpoznatiji Mendozino. Sjaju kose vezane vrpcom od zlata.
osjetih tad da ja sam joj drag, a ne reče mi čak ni svoje ime. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozino. Tražim je svud i pitam za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, idem u Mendozino, svi u Mendozino. Bezbroj snova, bezbroj snova, nježnu ljubav i možda sretan život nudim joj sada. I tražim je svud i pitam za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozinu. Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozinu. Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozinu. I život ću dat da pronađem nju u gradu iz mog sna u Mendozinu. Gospod Mato, ajde dođite još jedan naklon, ajde publika traži, idemo. Kako vrijeme leti, evo nas na posljednjoj točki. Iz mjesta koje me dobilo po antičkom nalazištu Vitoš gradu, stiže nam skorašnja nevjesta, ovo sam morao naglasit, Katarina Mladošević, kojoj malo za sriću triba. Bez njega
Oduševljenje Boža Međice i Paula Đurića, evo mi smo došli do kraja. Može li jedan pljesak, jer su bili dobri naši natjecatelji? A sad molim vas, jedan veliki, veliki pljesak za vas, jer vi ste daleko najbolja publika koja je ikad bila u ovom domu. Bravo, svaka vam čast. Prije nego što pođemo na pauzu, ajmo mi malo vidjeti što se događa u Green Roomu. Jure! Toni, prekidaš me, molim te, sad sam u rukama naše vizažistkinje Katarine Dimnić. Samo malo, Katarina, tu lijevo malo, molim te, popravi. Ajde, srećom tebi je Katarina, nije kakav modni mačak ili tako. Malo čelo samo popravi. Ja sam po prirodi lijep, pa me ne treba puno šminkat. Samo ovako malo par detalja. Ali da pitamo našu Katarinu. Katarina, je li bilo posla večeras? Pa, bilo je sve dobro, uglavnom dobro. Ali moram priznati da sam se najviše zadržala na Toniju. Hvala posla. Katarina od srca. Pusa! Nije čudo. To što si se zadržala na Toniju. Hvala našoj Katarini. Ona je večeras obavila sjajan posao. Službena vizažistica Konovizije Katarina Dimnić. Jure, čuješ i me? Daj, molim te, ostalo je ovo, zadržala na Toniju, meni je žena tu, mislim, ne možemo ostaviti ovako. Toni, ja sam u početku rekao da si ti tche chic i tche elegant. A, merci beaucoup. Ajde, nešto mi je to tvom poslu, samo ti nastavi. Inače, samo da kažem, ovo šminkanje i ova kozmetika je jako dobra, na primjer, ja se svako jutro pola sata šminkam, kao i sve konavljeni, jel? A posebno je ovo dobro, na primjer, prije odlaska u polje, kad idete poljevat, manje ćete se uznojiti. Evo, Vlaho Baule me gleda. Dobro, moramo čuti sada najmlađega i najstarijega natjecatelja. Petar Grmoljez i Mato Dimnić, dođite mi, Petre i Mato. Mato Dimnić Oluja moraš istakuti. Mato Dimnić Oluja i Petar Grmoljez. Evo, prvo ćemo Petra. Petre, kako je bilo? Je li bilo treme? Nije bilo treme, naravno, i odlično je bilo, svaka čast svima.
i stvarno odlična organizacija i bila mi je čast sudjelovati ovdje. I... Samo malo, Petar svira, koje sve instrumente, Petre? Gitaru, harmoniku i klavir. Ma molim vas, veliki, veliki pljesak za Petra. Hvala Petre, hvala Petre. A sada mi evo Mata. Mato, izbor je pao na Ivicu Šerfezija i Mendozino. Zašto? To je pjesma od davnina, mi smo tek počeli onda pjevati. 70. godina. Tako lagana pjesma govori jednom momku koji ide prema Mendozinu i usput je trefio tu djevojku i ukrcao je. I tako je odio do Mendozina i izgubio i sav Petraži. Pridvorjani su od uvijek bili ovako romantični, poput Mata. Mato, je li lakše pjevati na svadbama ili ovako na pozornicu? Sve jedno je drugo. A reci mi, kako ide pčelarstvo? A da Bog pomože. Hvala Mato, hvala Mato. I evo sad ću na kraju porazgovarati sa Katarinom Mladošević. Katarina je večeras zadnja nastupila. Katarina, koja nam je ono pjesma bila, malo mi za sreću triba, jel? Koliko tebi treba za sreću? Malo. Ja sam čuo da je pred Katarinom jedan onako baš lijepi posao, jedan lijepi trenutak. O čemu je to riječ? Što se to bliži? Bliži se moje vjenčanje. I eto, kao što glasi pjesma, malo mi... E sad, čekajte malo, bliži se vjenčanje, je li zaručnik u publici? Normalno. I sad što ako Katarina pobjedi, postane slavna, pođe na snimanje, ne znam, na koncerte po Hrvatskoj? Hoćeš reći zaručniku, daj pričekaj malo, koji mjesec duže, ili? Nikad, previše sam i čekala do njega. Ljubav iznad svega, rekli bi Francuzi, toujours l'amour. Hvala ti Katarina. Jure. I za kraj. Jure. Reci to. Kažeš, je li zarušnik u publici, ovdje 500 ljudi, znaš koliko, lepdi do neba, evo ga, dobrka je pod njih osreće. Neka, ima na što biti ponosan, bravo i za njega. I Toni, za kraj bih htio samo Pera Prkoču nešto pitat, koji je bio pratnja svojoj supruzi Mariji. Pero, izvoli. Pero, molim te, jesi li što pročitao iz onih novina? Ništa pametno. Ništa? Dakle, ništa. Hvala Peru, hvala svima, još jedan veliki pozdrav za sve iz Green Rooma! Čekamo glasanje, Toni! Jure, ti mi dođi, imamo ja ti nešto zajedno obaviti. Dođi. Evo me. A prije nego se odjavimo, mi imamo nešto ovdje posebno, ja ću zamoliti. Evo ga, Jure, još jedan put pljesak. Vidite kako je lijep i zgodan. A, hvala. Malo ti je treba još ispod šminku. U redu. To me Katarina nije baš dobro. A, dobro. Ja bih samo zamolio gospođu Biseru Knežević da nam dođe ovdje malo nama na binu. Jure, ti ćeš joj pomoć. Evo naše gospođe Bisere, za koje ko zaslužio pjesak, to je ona. Dakle, s obzirom da je Konovizija svojevrsni nastavak puta prvog pljeska dječjeg pjevačkog natjecanja, večeras odajemo priznanje jednoj posebnoj ženi. Naime, prije 40 godina gospođa Bisera Knežević i Niko Zglav, koji nažalost više nije s nama, pokrenuli su prvi pljesak. Iako je ovo prva Konovizija, mi večeras dodjeljujemo nagradu za životno djelo gospođi Biseri Knežević, jer vjerujemo da bez prvog pljeska ne bi bilo ni Konovizije. Gospođo Bisera, od srca vam hvala za svu ljubav i pažnju koju ste posvetili djeci i glazbi. Evo, mi ćemo pozvati i Matka Zglava, sina gospodina Nika Zglava, koji će vam predati ovo priznanje. Veliki pljesak i za Matka. A na tom prvom pljesku je svirao i naš Frano Šmanjak, to jeste znali to? Čekamo, gospođo Bisa, redećete vi nama par riječi, Jure. Malo sam zatečena, pa ne znam ni kako se zovem, ali hvala vam puno, stvarno puno hvala.
Hvala vama, gospođo Bisera. I strašno mi je drago što ste spomenuli moga velikoga prijatelja, nikakoj ga nema više među nama, jer ovo je naš bio san, ovo. I prvi pjesak i naš drugi pjesak koji ste uspjeli vi sad napraviti. I svaka vam čast. Puno vam hvala. Hvala gospođi Biseri Knežević, legendarnoj profesorici glazbene kulture. Hvala gospođo Bisera. Evo imamo još nešto za vas. Imamo još poklona, naša Patricija Kovačević uručit će buket cvijeća gospođi Biseri Knežević. Hoćemo još jedan veliki pjesak. Bravo. A uz puno suza radosti zbog koje će naša Katarina Divić imati jako puno posla, mi sad moramo, kako bi to rekao, ajmo reći ovako, napraviti jednu pauzu od 20 minuta, odjavit ćemo se iz prijenosa uživo. Vi slobodno pođite za šank, osvježite se, za jedno 20 minuta ćemo se vratiti i vidjeti kako su glasali naši žiri. I nemojte zaboraviti, kad sve završi idemo u Wine Bar Volat proslaviti svi zajedno. Hvala lijepa. Dobro večer i dobrodošli ponovo u prijenos uživo iz Kristalne dvorane Doma kulture na Grudi. Nadamo se da ste spremni za ono što slijedi, ono najuzbudljiviji dio večeri, glasanje. Ali prije nego što krenemo na finalni dio večeri, moramo se još jedanput zahvaliti svima onima koji su omogućili Konoviziju. A to su Općina Konavle, Zračna luka Dubrovnik, Elite Travel, Konoba Vinica Monković, Lovorno d.o.o., M Interijeri, Wine Bar Volat, Pekarna Peco, Kafe Bar Zora, Perak Auto, Kafe Bar Pergola, Pizzeria Bistro Belmondo, Fast Food Prlenda, Autoservis Konavle, Garaž Radonić, Aeratelije, Travel Free Hrvatska, koji će na dan žena posebno darivati gospođe i gospođice, Fotostar Dubrovnik, Perak Protektor, Bebe Link, Viva Voda, Amor Bar Cavtat, Kafe Bar Sierra, Kafe Bar B&S, Kafe Bar Mali, Obrt Lupis, Katarina Dimnić, Magud Vino. Tu su i naši medijski pokrovitelji, Dulis, Dubrovnik HR, Libertas TV. A prijenos uživo omogućili su vam Općina Konavle, Omega Auto kao generalni pokrovitelji prenosa na Libertas televiziji, te turistička zajednica Općine Konavle, Hotel Cavtat, Skomato, Diamond Centar, Milardović, Vina Crvik i Perak Auto. Vrijeme je da krenemo i na glasanje. Mi ćemo sada krenuti put konavoskih sela. 15 žirija koji će nam se uživo javljati sa svojih lokacija, redosljedom kojim su i pjevači pjevali. Njih će zastupiti njihovi predstavnici koji će nam reći kako je glasalo njihovo mjesto. Vjerujem da vam je dobro poznat sustav glasovanja. Glasa se ocjenama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 i 12. Bodove i bodovno stanje ćete moći pratiti na grafici, da vidimo našu grafiku, je li spremna? Čekamo. A mi ćemo dotad i malo raditi na satelitskim vezama sa Cavtatom. Evo, znači ovdje ćete moći jednostavno pratiti ko je kako glasao. Sada vidimo, jeste li vi spremni za glasanje, hoćemo krenuti? Idemo, da vidimo da li se čujemo sa Cavtatom, gdje nas čeka naš poznati voditelj Ivica Pulić. Ivica, dobro večer, čujemo li se? Upali mikrofon, mislim da sa Cavtatom nešto... Ivica. Jedan, dva. Čujemo Good evening, Gruda. Good evening, Konavle from Cavtat. Hope that you enjoy in Gruda and... We are so happy because we are capital of Konavle, as you know. Of course, tonight we had the best performer, Vlaho. We have Vlaho Bukovac, but also Vlaho Kornit. He's the best tonight, but of course, dat ćemo glasove i drugima, ne brinite ništa. Pozdrav Konavljima, pozdrav Grudi! Thank you very much, this is Cavtat calling, zaboravio si. Izgleda nova satelitska veza nešto ne radi. Evo kako je glasovao žiri grada Cavtata. Pa da čujemo mjesto Cavtat. Grad Cavtat glasovao je na sljedeći način. Močići 1 bod. Mjesto Cavtat dalo je Močićima 1 bod. Paje Brdo 2 boda. Pavlje Brdo 2 boda. Radovčići 3 boda.
Radovčići, 3 boda. 4 boda idu u Komaje. Komaji, 4 boda. 5 bodova za domaćina, Grudu. Gruda, 5 bodova. 6 bodova, Pridvorje. Pridvorje, 6 bodova. Popovići, 7 bodova. Popovići, 7 bodova. 8 bodova, Poljice. Poljice, 8 bodova. 10 bodova, Molunat. Molunat, 10 bodova. I 12 bodova po eurovizijskom pravilu ide susjedima, Čilipi. Čilipi, 12 bodova. Tako je glasovao žiri grada Cavtata. Puno vam pozdrava i nadamo se da ćemo dogodine Konoviziju gledati iz kristalne dvorane u Cavtatu. Hvala Ivica i pozdrav mjestu Cavtat. Šalim se gradu Cavtat. Bili ste odlični, dakle možemo li vidjeti kako je trenutno stanje? Evo ga. Dakle, prva 12-ica u povijesti Konovizije pripala je Čilipima. Prva 3, kao što vidite, Čilipi 12 bodova, Molunat 10 bodova, Poljice 8 bodova. Vjerujemo da će do kraja večeri svi imati bodove. Mi smo uspostavili već vezu sa Pavlim Brdom, gdje nas čeka Ljupka Nike Trojanović. Nike, dobra večer. Marija je pokazala veliku hrabrost, nastupiš i na kraju sama. Oprosti Nike, ali što radiš u Cavtatu? Prošetala do Cavtata. Aha, pa ti si izumila onu... A dobro, mozak mi zablokirao. Nike, kako je u Pavljem Brdu? U Pavljem Brdu je napeto, ali svi smo izrazito zadovoljni Marijinim nastupom. Bio je i više nego dobar. Evo, mi smo se skupili ovdje na Kaluži, i staro i mlado, i ovo je bio jako težak posao. Pa krenimo s bodovima. Da čujemo bodove žirija Pavlje Brdo. Dakle, Dubravka 1 bod. Samo da nam se pojavi grafika. Dubravka 1 bod. Cavtat 2 boda. Cavtat 2 boda. Lovorno 3 boda. Lovorno 3 boda. Pridvorje 4 boda. Pridvorje 4 boda. 5 bodova Gruda. Gruda 5 bodova. 6 bodova Čilipi. Čilipi 6 bodova. 7 bodova Molunat. Molunat 7 bodova. 8 bodova Popovići. Popovići 8 bodova. 10 bodova Vodovađa. Vodovađa 10 bodova. I 12 points Dupua 12 bodova Poljice. Poljice 12 bodova. Zahvaljujemo Ljupkoj Niki i žiriju Pavlje Brdo. Čestitke svim izvođačima, ovo je bio stvarno težak posao za žiri. Evo, toliko iz Pavljeg Brda, dobra noć. Hvala lijepo. I da vidimo trenutno stanje. Poljice su evo preuzele vodstvo sa 20 bodova, Čilipi 18, Molonac 17, Popovići 15 i tako dalje. Mislim da će biti uzbudljivo do samoga kraja, a ispričavamo se malo, evo, koliko god smo upozoravali tamo u backstage-u da nam ne diraju onu green screen, nešto se poremetilo pa su nam ovako malo čudni naši članovi žirija, nisu takvi u stvarnosti. A mi ćemo se sada pripraviti za Dubravku, evo čekamo samo malo da se sa Dubravkom uspostave veze, valjda je to Pavo Grmoljec dobro napravio, evo kažu da jest. A u studiju Dubravci nas čeka uvijek vesela Ivona Perak. Evo Ivona, ti si srećna u Dubravci, nasmiješana kao uvijek, dobra večer ti. Dobar večer, Toni, tebi i svima koji se nalaze u dvorani na Grudi. Evo, kao što vidiš, ja se nalazim na Đukinom brijegu sa prekrasnim pogledom na Dom na Potoku, koji je prepun sanjinih navijača. Reci mi, je li nastup Sanje i sina dirno u srce vas u Dubravci? Naravno, evo, spojilo je i ljevicu i desnicu. Dobro, bravo. Možemo li čuti vaše glasove? Može, naravno. 1 bod za Cavtat. Samo da se pojavi grafika. Cavtat 1 bod. 2 boda Komaji. Komaji 2 boda. 3 boda Pridvorje. Pridvorje 3 boda.
4 boda za zaljubljenike iz Polje Brda. Pavle Brdo, 4 boda. 5 bodova za domaćine Grudu. Gruda, 5 bodova. 6 bodova za gospodina u kožnjem odjelu iz Molunta. Molunat, 6 bodova. 7 bodova za Popoviće. Popovići, 7 bodova. 8 bodova Lovorno. Lovorno, 8 bodova. 10 bodova za Vodovađu. Vodovađa, 10 bodova. I 12 bodova ide u Vitalinu. Vitalina, 12 bodova. Stvarno će biti uzbudljivo do samog kraja. Hvala Ivona. Toni, velik pozdrav. Pozdrav. Ovo bit će ovo vrlo uzbudljiva večer, stalno se mijenjaju vodstvu. Evo, drago mi je, svi su nam dobili bodove. Molunat, 23 boda, pobježe mi grafika, a ja htio malo dati bravo, hvala tehnika. Molunat, 23 boda, bod prednosti ispred Popovića, Police i Vodovađa su tu blizu, Čilipi, sve je to u nekoliko bodova. Biće uzbudljivo do samog kraja, baš me zanima naš idući žiri, a to su Močići. U Močićima nas čeka Sanja Kovačić. Dobro večer, Sanja. Uzla su večeras izgleda i Močić i Dubrovnik. Tako je. Dobro večer, Gruda! Evo, javljamo se ispred doma u Močićima, gdje je tako živo večeras bilo prije samog nastupa naših omiljenih predstavljačica. Kako? Možemo li čuti vaše glasove? Možem. Hvala lijepo. Evo, Gruda, jedan bod. Gruda, jedan bod. Vitalina, 2 boda. Samo trenutak da nas se opet pojavi. Bravo, Vitalina, 2 boda. Komaji, 3 boda. Komaji, 3 boda. Lovorno, 4 boda. Lovorno, 4 boda. Cavtat, 5 bodova. Cavtat, 5 bodova. Popovići, 6 bodova. Popovići, 6 bodova. Čilipi, 7 bodova. Čilipi, 7 bodova. Radovčići, 8 bodova. Radovčići, 8 bodova. Pridvorje, 10 bodova. Pridvorje, 10 bodova. I Molunat, 12 bodova. I Konavarski Daniel Popović, 12 bodova. Zahvaljujemo, Sanja. Hvala i vama. Ugodna večer. I Daniel Popović trenutno u vodstvu sa 35 bodova, sada se stvara mala razlika i još je to jako uzbudljivo. Popovići 28, Čilipi 25, Pridvorje se probilo na četvrto mjesto sa 23 boda. Mi sada pokušavamo spojiti vezu sa Radovčićima, da vidimo što će gore biti, a gore imamo jednu jako zgodnu damu, evo je sad, jesi vidite, dobra večer, Katija. Dobar večer, Toni, dobar večer, Gruda. Lijep pozdrav iz najljepšeg sela na svijetu. Katija, je li gore u Radovčićima vaš predstavnik digao na noge cijelo selo kao štiga ovdje dvoranu? Digo je Toni, sve gori. Znači i staro i mlado je na nogama. Hoćemo poslati onda Marija Maguda da gasi gore ako gori sve. Hoćemo. Moglo bi. Odlično. Ajmo mi čuti glasove Radovčića. Ovako, Vitalina, 1 bod. Vitalina, 1 bod. 2 boda Police. Police, 2 boda. 3 boda Dubravka. Dubravka, 3 boda. 4 Gruda. Gruda, 4 boda. 5 bodova Molunat. Molunat, 5 bodova. 6 bodova Čilipi. Čilipi, 6 bodova. 7 bodova Police. Police, 7 bodova. 8 bodova Komaji. Samo sekund, je li ovo neka pogreška? Možemo li ponoviti, molim vas, 6 bodova Čilipi? Tako je. Ajmo prvo iz početka, 1 bod je bio Vitalina, tako? Je. 2 boda Police. Police. 3 Dubravka. Dobro. 4 Gruda. Dobro. 5 Molunat. 5 Molunat, 6 Čilipi, 7 bodova Popovići. Popovići, 7 bodova, hvala. 8 Komaji. Komaji, 8 bodova. 10 bodova Lovorno. Lovorno, 10 bodova. I 12 bodova Pridvorje. Pridvorje, 12 bodova.
Eto, tako je glasovo žiri Radovčića. Uz hvala, to dobrije Katija. Do dogodine. Tako je, zahvaljujemo se Kati. Što je napeto, što je napeto. Mono na 40 bodova, Pridvorje se probilo, izjednačilo s Popovićima na 35 bodova, Čilipi 31 bod. Samo da objasnimo, u slučaju istog broja bodova, gleda se ko ima 12 bodova više, pa onda 10 bodova više i tako. Zbog toga je Pridvorje trenutno ispred Popovića. A mi ćemo se sada pomalo početi spajati na jednu daleku, daleko mjesto. Naravno idemo u Grudu. A u studiju na tajnoj lokaciji čeka nas domaćin, predsjednik mjesnog odbora Brzi. Dobro večer Brzi. Toni, da li se čujemo? O, čujemo se. Evo možemo otkriti tajnu lokaciju, nema više pritisaka sa strane. Nalazimo se ispred crkve Presvetog Trojstva. Ne znam da li se vidi zvonik iza mene, možda se ne vidim od njega. Vidi se i kroz tebe, a ne samo kraj tebe. Možemo li mi čuti kako je glasala Gruda? Evo, ovako je glasovao stručni žiri iz Grude. S naglaskom na stručni, naravno. Jedan bod, Pavlje Brdo. Pavlje Brdo, jedan bod. Dva boda, Pridvorje. Pridvorje, dva boda. Tri boda, Lovorna. Lovorno, tri boda. Četiri boda, Radovčići. Radovčići, četiri boda. Pet bodova, Vodovađa. Vodovađa, pet bodova. Šest bodova, Vitaljna. Vitaljina, šest bodova. Sedam bodova, Popovići. Popovići, sedam bodova. Osam bodova, odlazi u Molunat. Molunat, osam bodova. Deset bodova, Police. Police, deset bodova. I sa Grude 12 bodova odlazi u Čilipe. Čilipi 12 bodova. Ili kako bi ona pjesma rekla, ko bi rekao čuda da se dese, Gruđani su dali 12 bodova Čilipima. Bravo! Zahvaljujemo gospodine Brzi. Eto, tako je glasovao stručni žiri mjesta Grude. Hvala lijepo i do slušanja. Hvala i doviđenja. Molunat i dalje u vodstvu 48 bodova, ali sada su se Čilipi probili na drugo mjesto zahvaljujući svojim dragim Gruđanima. Popovići 42 boda, Pridvorje 37, Polica 32. Stalno se mijenja ovaj redoslijed, bit će uzbudljivo. Mi ćemo, sada nećemo baš ići daleko. Ićemo do Komaja, samo da se gospodin, jedan naš dragi, smjesti. Evo kažu da se smjestio, da je veza. Dobar večer, gospod Pero. Dobar večer. Jeste vi na tajnoj lokaciji? Nijesam. Kako? Aj, vidimo, piše neka adresa iza, pa ne bi ni moglo biti tajno, je li tako? Kotarskih velikana. Vi ste već, pretpostavljam, naučili na Vlahove ovako velike nastupe. Jesam. Jel bio dobar? Pa bilo je lijepo. Odlično. Kad ste tako riječiti, jamo mi prijeći na glasove. Hoćemo? Može. Da vidimo, da slušamo. Možemo, gospar Pero. E, dobro, ovako. Volio bi da niko najavljeni govorimo ko na voski, a ne ovako kako su nam napisali. Pa je Brdo, jedan glas. Pa je Brdo, jedan bod. Lovorna, dva boda. Lovorno, dva boda. Močići, tri boda. Močići, tri boda. Popovići, četiri boda. Popovići, četiri boda. Vitaljina, pet bodova. Vitaljina, pet bodova. Police, šest bodova. Police, šest bodova. Cavtat, sedam bodova. Cavtat, sedam bodova. Gruda, osam bodova. Domaćin Gruda, osam bodova. Čilipi 10 bodova. Čilipi 10 bodova. Pridvorje 12 bodova. Pridvorje 12 bodova. Na oduševljenje publike, gospar Pero, hvala vam. Hvala i vama. Laku noć vam. I koji preokreti. Dobra noć. Dobra noć. 53 boda Čilipi probili se na prvo mjesto. Pridvorje 49.
Molunar 48, Popović i 46, Police 38. Uuu, kako je napeto, ne znam za vas, meni se znoje ruke. Baš će biti uzbudljivo, stalno se mijenja, a mi ćemo sada do turističkog bisera Konavala Molunat, gdje nas čeka niko drugi do Jurica Ljubenko, koji vjerojatno ni majka ne zove Jurica, nego Jure. Jure, Bog, kako si mi Jure? Pozdrav iz Molunta. Čija je to barka tamo? Iva Vidaka, staroga. A, dobro. Lijepa barka, se provo za iko na njoj ovako malo. Nisam te čuo, jesi rekao nešto. Kaže, se provo zašti ovako sa kakvim strankinjama. Sad ćemo, večeras ćemo slaviti, kad Ivo pobjedi. Dobro, Jure, hoćemo poslušati i vaše glasove. Pa evo može, ako već mora. Ham, pokušat. Kad se mora, mora se. Tako je. Čilipi, jedan bod. Čilipi, jedan bod. Pavlje Brdo, dva boda. Pavlje Brdo, dva boda. Vitalina, tri boda. Vitalina, tri boda. Pridvorje, četiri boda. Pridvorje, četiri boda. Popovići, pet bodova. Popovići, pet bodova. Lovorno, šest bodova. Lovorno, šest bodova. Komaj, sedam bodova. Komaj, sedam bodova. Gruda, osam bodova. Gruda, osam bodova. Deset bodova, Dubravka. Deset bodova, Dubravka. I 12 bodova, Radovčić. Radovčići, 12 bodova, veliki showman. Jure, zahvaljujemo. Također i vidimo se. Tako je, vidimo se ovdje brzo. Oho, Čilipi 54, Pridvorje 53, Popovići 57, Molina 48, Police i Lovorno i Gruda, svi se tu približavaju. Kako je napeto. Vidjet ćemo sada, baš idemo u Lovorno. Tamo ćemo, ja mislim, morat pričati na različitim jezicima, čini mi se, samo da nam se spoji sa Lovornom. Dole zna često nestaja bez struje, da vidimo li sad. Tako, nije, evo ga. Dobro večer, hello Jasna, hoćemo li mi ovo odraditi sad na engleskom, hrvatskom, mađarskom, konavolskom možda? Pa Toni, odradit ćemo na konavolskom, pošto smo mi sve ponosne lovorske nevjeste. Dobro, eto. A možemo li, evo meni kako za ljubav, smo... ispričavam se, možemo meni za ljubav samo ono prva dva neka budu na mađarskom, malo da bude drugčije. Ali moram prvo reći da smo izuzetno ponosni na našu drugačiju, ali tako dobru našu stanku. Eto. Bravo. Evo. Amo mi sad imamo što je naša gospođa Asna da stavi samo naočale. Možete vi slobodno stavi naočale. Tako je. Da slučajno krivo ne pročitate, jeli? Da. Na kojem ćeš jezik? Mađarskom prvo. Eć Močići. Močići eć. Ili ti ga jedan bod? Da. Ketu Čilipi. Ketu Čilipi, Čilipi dva boda. A da mi isto pređemo na konavolski. Tri Vitaljina. Vitaljina, tri boda. Četiri Dubravka. Dubravka, četiri boda. Pet Gruda. Gruda, pet bodova. Šest Cavtat. Cavtat, šest bodova. Sedam Radovčići. Radovčići, sedam bodova. Osam Molunat. Molunat, osam bodova. 10 Komaji. Komaji 10 bodova. I kome drugom nego 12 Pridvorje. Pridvorje 12 bodova. Ovo je li ovo Luja poharala Lovornom? Pa nije. Nije, dobro. Jasna, puno hvala. Kako se na mađarski kaže doviđenja? Veliki pozdrav iz Lovorne. Jasna. Bog. Ništa, ode Jasna bez mađarskog, pa ćemo samo reći gulaš ili tako nešto. Da vidimo stanje na ljestvici. Pridvor je 65 bodova, Čilipi 56, Molunat 56 isto, Popovići 51, Gruda 41. Vrlo, vrlo zanimljivi, stalno se ova lista mijenja. Mi ćemo sad uskoro se uključiti opet u gornju bandu. Idemo do Vodovađu, tamo će glasove žirija pročitati Lino Čupić. Lino, dobar večer. Dobar večer. Evo vidimo i tebe. Dobar Renault 4, čiji je to? Jesi to došao Renaultom tu? A, naravno. Dobro, je li se može u njega ukrcano 10 gajbi pomadora i tako, stane li? Uvijek je moglo. Uvijek. A par natjecateljica? A, to ne treba pitat.
Dobro, Lino, možemo čuti vaše glasove. Naravno. Zahvaljujemo. Evo ovako. Znači, Močići jedan bod. Močići jedan bod. Pavlje Brdo dva boda. Pavlje Brdo dva boda. Lovorno tri boda. Lovorno tri boda. Dubravka četiri boda. Dubravka četiri boda. Cavtat pet bodova. Cavtat pet bodova. Radovčići šest bodova. Radovčići šest bodova. Vitalina sedam bodova. Vitalina sedam bodova. Komaji osam bodova. Komaji osam bodova. Čilipi deset bodova. Čilipi deset bodova. I Poljice 12 bodova. Poljice 12 bodova. Eto, tako je odlučio naš žiri. Nadam se da će biti svi zadovoljni. Hvala lijepo, Lino. Evo vidite to jedinstvo Konavala. Odoše svi bodovi gornje bande u donju bandu. Amo mi vidjeti opet preokret. U vodstvu Čilipi za jedan bod ispred Pridvorja. Daniel Popović 56 bodova ispred svog nesuđenog sela Popovića. 51 bod, Poljice 50. Stalno se ova lista mijenja, bio je to naš Lino Čupić. A mi ćemo sada do Čilipa, da vidimo kako će Čilipi, koji su sigurno još uvijek šokirani time što su od Grude dobili 12 bodova. Niko Novaković nas čeka u Čilipima. Niko, jesi došao sebi? Kako ne, mi smo uspostavili diplomatske odnose danas. A to je, eto vidite kako Konovizija dobro dođe svemu. Eto ga. Niko, drago mi je, vidjeti što si tako nestrpljiv malo... Stani. Nalazim se između Caje i Jasa, ne znam gdje bi počeo. Aha. U pizzeriju ili u kafić. Daj mi brže da podijelimo bodove. Amo, amo mi, ima dijeli bodove da završimo. Pa na after party u Volta, tako? A, tako je, doćemo. Amo da vidimo kako je glaso žiri Čilipi. Znači ovako, Popovići jedan. Popovići jedan bod. Dubravka dva boda. Dubravka dva boda. Tri boda smo dali Vitaljini. Vitalina tri boda. Četiri boda ide na Paje Brdo. Pavlje Brdo, četiri boda. Pet bodova ide jedinome rokeru, večeras u Molunat. Molunat, pet bodova. Šest bodova davamo u Cavtat. Cavtat, šest bodova. Sedam bodova je pošlo na Radovčiće. Radovčići, sedam bodova. Osam bodova ide u susjedne Komaje. Komaji, osam bodova. Deset bodova smo dali Dumdumatu u Pridvorje. Dundomato Pridvorje 10 bodova. I šta da vam kažem, diplomatski odnosi, Gruda 12. Gruda 12 bodova i neka onda neko reče da postoji rivalitet Grude i Čilipa. Sve ovo što sam govorio mogu sad rasparat. Bravo. Niko, hvala puno na glasovima. Hvala vama. Pridvor je ponovo u vodstvu sa 75 bodova. Čilipi naravno nisu mogli dati bod svojoj predstavnici. Molunat 61, Gruda 53, Popovići 52. Čilipi su odradili svoje, a mi nećemo ići daleko, idemo u Poljice. Samo da se pripravi gospodin Jakob Prlenda, evo ga, to je taj mladić. Pozdrav Toni, pozdrav Gruda. Kako ste gospodine Jakove? Evo ga, super, ovdje smo u selu ispred škole. Hoćemo li u školu do godine praviti ovu Konoviziju? A ja mislim da je mala je škola za Konoviziju. Pa napravit će... Ispred škole. Napravit će općina novu. Pa hoće. Ajde neka. Možemo li čuti kako je glasao žiri po licima? A naravno. Čilipi jedan bod. Čilipi jedan bod. Očići... Dva boda, Močići dva boda. Radovčići tri boda. Radovčići tri boda. Molunat četiri boda. Molunat četiri boda. Popovići pet bodova. Popovići pet bodova. Vitalina šest bodova. Vitalina šest bodova. Pavlje Brdo sedam bodova. Pavlje Brdo sedam bodova. Vodovađa... Osam bodova. Vodovađa osam bodova. Gruda 10 bodova. Gruda 10 bodova. I Dubravka 12 bodova. Dubravka 12 bodova. Zahvaljujemo
Mladi gospodine, jako hvala, je. Oni, pozdrav do dogodine. Lijep pozdrav, tako je, do dogodine. Pridvor je još uvijek u vodstvu, 75 bodova, 8 bodova prenosi ispred Čilipa, kojima se približio i Molunat, a i Gruda je tu još uvijek u igri, baš kao i Popovići. Da vidimo gdje idemo sljedeće. Još su nam samo da znate ostala samo tri žirija. Znači, posljednji bodovi se dijele, bit će jako, jako... U koji ovo fraje? Halo! Pozdrav! Jel to Men in Black? Pozdrav, evo, Popoviće se javljaju sa svemirske jedinice. Ovo iza mene je samo slika, mi smo sada izvan zemljine atmosfere. Kabina je puna dima, ima stakla po podu i čini mi se da neporovatno tonemo u svemir. Ali uspjeli smo odvojiti uru dvije vremena da ocijenimo ove izvođače i ocijenimo ko je dobar, ko je bolji, a ko najbolji, jer loših večeras nije bilo. Odlično, Mate Gran Parola poseban kao i uvijek. Mate, nego prije što pređemo na glasove, kakav duet sa Majom, moguć, nemoguć? Moguć, vrlo je moguć i to neki možda ljetni hit. Moram naglasiti da je Majin nastup bio izniman i potvrdila je činjenicu da su Popovići jedan rasadnik glazbenika. Odlično. Naravno, vi ste jedan od najljepših cvjetova u tom rasadniku, pretpostavljam. Pa nisam baš cvijet, više sam ko neka drača koja možda procvjeta. Možda. Idemo mi pročitati glasove, hoćemo li? Evo, pročitat ćemo glasove. Ja kao muzičar koji imam istančan glazbeni ukus, moram reći da sam lišen bilo kakvih emocija glasao. Jednostavno sam upijao utiske i donio sljedeću odluku. Ja sam mislio da ćete reći kao glazbenik da ćete pjevati glasove. Ne, ništa pjevanje. Odlično, idemo. Jedan bod Dubravka. Dubravka, jedan bod. Dva boda Čilipi. Čilipi, dva boda. Tri boda Komaji. Komaji, tri boda. Četiri boda Cavtat. Četiri boda Cavtat. Pet bodova Lovorno. Lovorno, pet bodova. Šest bodova Močići. Močići, šest bodova. Sedam bodova Molunat. Molunat, sedam bodova. Osam bodova Pridvorje. Pridvorje, osam bodova. 10 bodova Radovčići. Radovčići, 10 bodova. 12 bodova Pavlje Brdo. Pavlje Brdo, 12 bodova. Gospar Mate, možete se vratiti natrag vašu svemirsku postaju ili gdje god. Hvala lijepo. Hvala, hvala. Oho, Pridvor je 83 boda, ali sljedeće ne može dati bodove. Molunat 72 boda, Čilipi 69, Gruda 63, Radovčići 60. Nama su ostala još samo dva glasačka žirija. Idemo u prvi, u Konavoski Beverly Hills Pridvorje, gdje je buduća učiteljica Jelena Mihočević sigurno ne može dočekati kad će pročitati svoje glasove. Plata neke čudne boje. Jelena, dobar večer. Dobar večer, Toni, tebi i svim gledateljima Konovizije. Evo, mogu reći da je u Pridvorju uzavrela atmosfera i da smo svi s ponosom i oduševljenjem pratili nastup našega Dundabata i da nas ni ovoga puta nije iznevjerio. Ma kako gospar Mato može iznevjeriti? Možemo mi čuti vaše glasove? Naravno. Pa da čujemo. Pa krenimo. Dubravka, krenimo. Jedan bod. Dubravka, jedan bod. Lovorno, dva boda. Lovorno, dva boda. Radovčići, tri boda. Radovčići, tri boda. Vodovađa, četiri boda. Vodovađa, četiri boda. Čilipi, pet bodova. Čilipi, pet bodova. Gruda, šest bodova. Gruda, šest bodova. Cavtat, sedam bodova. Cavtat, sedam bodova. Popovići, osam bodova. Popovići, osam bodova. Molunat, 10 bodova. Molunat, 10 bodova. I Komaji, 12 bodova. Komaji, 12 bodova. Koja napetost. Hvala Jelena na glasovima glasačkog žirija Pridvorje. Eto, to su bili bodovi pridvorskog žirija. Ugodan vam nastavak večeri. Hvala također. Uhuhu. Idući žiri odlučiva. Pridvor je 83 boda, Molunat 82, Čilipi 74 su još uvijek u igri za pobjedu. A mi ćemo ići do Vitaline samo da nam se uspostavi veza sa Vitalinom, pa da vidimo te odlučujuće bodove koji će odlučiti prvog pobjednika prve povijesne Konovizije.
Amo mi do samog istoka gdje nas čeka Jelena. Dobro večer, Jelena. Dobro večer, Toni, dobro večer, Gruda. Prije samih čitanja glasova, prvo bih čestitala svim konavoskim slavujima. Uistinu smo sa oduševljenjem slušali vas i sada ste nam zadali jako težak posao. Kate, ponosni smo na tebe, svaka čast. Jelena, je li bolje da je pjevala Kata ili je bolje da ste uspjeli na gori muža pa da on pjeva? Što je ispalo bolje na kraju? Pa ovo je ispalo najbolje rješenje, a muž je obećao da će dogodine zapjevati. Odlično, pa evo već znamo ko predstavlja Vitalinu dogodine. Amo mi, publika sigurno nestrpljivo čeka ove konačne glasove koji će odrediti pobjednika. Vodovađa, jedan bod. Vodovađa, jedan bod. Pa je Brdo, dva boda. Pavlje Brdo, dva boda. Popovići, tri boda. Popovići, tri boda. Čilipi, četiri boda. Čilipi, četiri boda. Gruda, pet bodova. Gruda, pet bodova. Radovčići, šest bodova. Radovčići, šest bodova. Molunat, sedam bodova. Molunat, sedam bodova. Police, osam bodova. Police, osam bodova. Deset bodova leti za Komaje. Komaj, deset bodova i dvanest bodova. I dvanest bodova iz Vitaljine ide za Pridvorje. Čestitamo! Dvanest bodova. Dakle, sada je sve jasno. Hvala, Jelena. Toni, 90 samo jure sekund. Toni, ovdje je ludnica. Evo me sa prvim pobjednikom Konovizije, Mato Divnić. Pobjeda ide u Pridvorje, Mato, prvi dojmovi. Pa ne znam što bi mogao, gdje sam ovo zaslužio. Ima i mlađih predstavljivih pjevača, eto, žiri odlučio. Jako skromno, Pridvorjani će morati organizirati veliku festu. A ja se nadam. Evo nas, Toni, prema tebi polako, ja i pobjednik Konovizije, ajde, Mato Divnić, stižemo. A ja ću opet pozvati gospođu Biseru da nam se popne. Evo nas, nagradu. Prolazimo hodnikom, alejom slavnih. Evo nam Mata, jedan veliki, veliki pljesak. Mato Divnić! Mato Divnić, Oluja, pobjednik prve Konovizije, čestitamo. Evo, sad ćemo samo da nam donesu nagrade. Matka, čekamo. Matko. Sad će nam nagrada matko za pobjednika. Ljudi moji, u Pridvorju dogodine, je to? U Pridvorju je dogodine, tako je. U Pridvorju, ani pripremite se. Evo, gospođa Bisara će uručiti nagradu pobjedniku. Evo, Miško, kako je neslužbeni naziv ove nagrade, možete predati našem pobjedniku. Još jedan veliki pljesak, Mato Divnić. Oluja, ne smiješ to zaboraviti. Evo da gospar Mato malo sa nagradom, uzmite nagradu, pozirajte tu malo fotografima, a onda ćemo otpjevati pobjedničku pjesmu. Zahvaljujemo se svima koji ste nazočili večeras ovdje u dvorani kao i pred TV ekranima. Na ovoj posebnoj večeri, stvarno prelijepoj večeri, Jure. Prekrasna večer, ne zaboravite nastaviti sa zabavom u baru Volat na after partiju. Biti će tamo svi naši natjecatelji, bit će tamo i pobjednik. Pridvorje će slaviti do dugo u noć, ali slavit će i svako navoska sela. Odlična priredba, bilo je sjajno. Dobro, ne znam, možemo li najaviti pobjednika tamo, sve ovisi o tete Vesna, hoće li ga pustiti, ali ja vjerujem da će učiniti iznimku ovaj put. Ja mislim. Idemo još jedan pljesak. Hvala, divna ste publika bili. A sad je vrijeme uz odjavu da poslušamo gospodina Mata još jedan put. Laku noć! Laku noć! Na svom putu, na svom putu, San Fernando, na cesti punoj sunca, sretom djevojku mladu. I u taj čas nje začujem glas, sa molbom da povedem nju u Mendozi.
se nečem, pogledu njenom sjaju kose vezane vrpcom od zlata. I osjetih tad da ja sam joj drag, a ne reče mi čak ni svoje ime. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozino. Tražim je svud i pitam za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Snova, bez snova, nježnu ljubav, nježnu ljubav, i možda sretan život nudim joj sada. Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozinu. Život ću dat da pronađem nju u gradu iz mog sna u Mendozinu. Idemo još jedan put! Mendozino, ja često idem sam u Mendozino. Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Mendozino, Mendozino, ja često idem sam u Mendozino. Tražim je svud i pitan za nju, jer bez nje svijet je pust u Mendozinu. Without you, without you.